Lički Perušić, mali pitoreskni gradić u srcu Like, po prvi puta se ovim imenom spominje 1487. godine. Nastao je na samoj razmeđi tadašnjeg Turskog carstva i Europe. U to doba dva brata iz plemičke obitelji, Dominik i Gašpar Perušić, stižu u ovaj kraj iz Dalmatinske Zagore, iz mjesta Perušić i osnivaju mjesto pod istim imenom. Braća su bili potomci knezova Perušićkih iz Dalmacije, gdje se i danas nalazi istoimeno mjesto Perušić Benkovački. Braća su ujedno i osnivači i prvi vladari ovog mjesta, a u vlast ga dobivaju kao feudalni kaštel. Gašpar Perušić je bio banski namjesnik i jedan od potpisnika Požunskog mira, kojim su brojni hrvatski velikaši i plemići stavili svoje pečate na povelju, kojom su njemačkom kralju Maksimilijanu i njegovim potomcima osigurali pravo na ugarsko-hrvatsko prijestolje ako bi umrli bez zakonitih potomaka. Prije dolaska Perušića mjesto se nazivalo Buške vrhovine, po Buškoj ili Bužanskoj župi. Stanovnici su mu bili iz sela koja i danas postoje, Bužim i Pazarišta. Perušići su na brdu podigli svoj grad, utvrđeni dvorac, čiji se ostaci i danas nalaze u Perušiću. Nakon što su Turci osvojili ovaj kraj 1527. godine, zauzeli su i Kulu i upravo zbog njenog geostrateškog položaja zadržali su ovo područje više od 160 godina. Kula je bila sazidana u kamenu i imala je tri kata. Bila je opasana debelim suhozidom u obliku nepravilnog četverokuta, na čijim su se uglovima nalazile tri polukružne kule stražarnice. I danas su na njoj vidljiva mjesta gdje su stajali topovi, stražarnice i izvidnice. Perušićki stari grad, gradina, kula i turska kula, sve su to različiti nazivi koje nosi ovaj objekt. I iako je danas od nje ostao samo jedan kat, ova kula predstavlja jednu od najočuvanijih obrambenih utvrda u Lici. Na susjednom brdu do kule smještena je župna crkva Uzvišenja Svetog križa. Sagrađena je na mjestu starije srednjovjekovne crkve i jedna od najljepših i najvrijednijih sakralnih objekata u Lici. Riječ je o preuređenoj srednjovjekovnoj gotičkoj crkvi s primjesama kasno-baroknog i rokoko stila. Unutrašnjost crkve veoma je dojmljiva. 9 oltara i 28 elemenata interijera na nacionalnom su popisu pokretnih spomenika kulture. Posebnost ove crkve jest činjenica da su je Turci za vrijeme svoje vladavine pretvorili u džamiju. Nakon Turaka ponovno postaje katoličkom crkvom, a pop Marko Mesić kao duhovni i narodni vođa oslobođenja od Turaka izabrao je Sveti križ kao zaštitnika ove župe. Ponad crkvenih vrata, u kamenu uklesan,
nalazi se natpis na latinskom In hoc signo vinces. U ovom znaku ćeš pobijediti. Ova krilatica simbolizira pobjedu križa nad polumjesecom, odnosno kršćanstva nad islamom. Toranj crkve ukrašen je pozlaćenim križem, koji je prenesen sa stare Zagrebačke katedrale koja je izgorila u požaru 1863. godine. Osim što je riječ o jako vrijednom sakralnom objektu, crkva je i velika, samo njena dužina iznosi 42 metra.